Želite zamijeniti ploču od tinica u mikrovalnoj penici? Uzetové koraké popravit eteje u tren oka. Što vám je potrebno? Odvíjač i nová ploča od tinica. Korak 1. Uklonite starú ploču od tinica. Otvorite vrata mikrovalné penice. Ploča od tinica často je pričvršená jedním víkom. Upotrijebite odvíjač da ga odvrnete. Zatim pažuđajvo izvadite starú ploču od tinica. Korak 2. Postavite novú ploču od tinica. Stavite novú ploču od tinica na miesto ster. Ponovno zavrnite vijak. Zamijenili ste ploču od tinca i mikrovalna pečnica je ponovno spremna za uporabu.